astralni dvojnik, astralni blizanac. O čemu je tu riječ? Prema nekima koji možda mogu i da vide, riječ je o gotovo identičnom po obliku i izgledu tijelu, samo je malo manje gusto, nalazi se u nekom energetskom aspektu, drugačije vibracije. Prema nekima vezano je nekom vrstom pupčane vrpce za naše fizičko tijelo. Tako da može da izađe iz fizičkog, a ne može baš jako daleko da odluta, da prolazi kroz prostor i vrijeme. Ali u momentu napuštanja astralnog tijela, da li je moguće da registrujemo, da izmjerimo gubitak mase? To bi bilo vrlo interesantno. I ukoliko je moguće da sami ostvarimo taj astralni put, da li možemo snagom svoje namjere, dakle intencijom, da utičemo na izlazak astralnog tijela, a time i na masu? To recimo može biti jedno interesantno istraživanje.